A kao što sam najavio u N1 studio uživo, pridružio mi se predsjednik vlade demokratskog jedinstva Franjo Gregorić. Dobar dan, dobrodošli gospodine Gregorić. Evo, pratili smo cijeloga dana ovu kolonu sjećanja u Vukovaru. Vi ste u to doba 1991. bili premijer ove države. Kakvi su vaši osjećaji ovih dana u godini? Ta pitanja stvarno su teška i bolna. Ja moram priznati također da sam proživljavao svaki dan borbe za slobodu hrvatskog naroda, jer su bila teška vremena kada se država stvarala, kada ona nije imala sve elemente, a posebno nije imala međunarodno priznanje, nije bila međunarodni faktor. Tako da je ta borba bila svakodnevna, a posebno je bilo emotivno i važno područje Istočne Slavonije i vraćam se Vukovaru koji je mjesecima odolijevao napadima bivše jugoslavenske vojske i paravojnih jedinica iz Srbije i koji je često puta bio predmet naših razmatranja na vladi. Ja ću vam reći, mi smo imali maltene svaki drugi sjednicu vlade jer je trebalo donositi odluke o kojima je ovisio život civilnog sektora, ali ujedno stvaranje borbenih jedinica i omogućavanje da one mogu živjeti, raditi. To znači da ih osigurate sa opremom, streljivom, koliko je to bilo moguće, istovremeno stvarajući nove jedinice Hrvatske države. Vukovar je vrlo, vrlo važan i zbog toga što je evo, čitav posljedratni period, 29 godina od tada, svi ga doživljavaju kao bolnu ranu hrvatske povijesti i kao, ja bih rekao, hrvatski Alamo. Često upotrebljavam taj izraz zato jer se borio, zadržavao mnogo neprijateljskih jedinica na vrlo malom prostoru, a time je Hrvatska dobivala prostora i vremena da se bolje organizira, naoruža i bolje pripremi za otpor koji je na kraju krajeva završio pobjedom hrvatske vojske i hrvatskog naroda. Pamtim česte razgovore sa Marinom Vitićem Birim, koji je bio povjerenik vlade, sa doktorisom Bosanac, koji je u bolnici navečer govori, više nemamo ničega, nemamo čak ni infuzijskih otopina. To radimo tako da kuhamo u kotlovima vodu i dodajemo sol, natrijev, klor da bi stvorili ono što nam je bilo potrebno. Tako da to herojstvo i svih boraca u Vukovaru, svih građana Vukovara, ja kažem, svi su za mene heroji. I oni koji su bili na liniji bojišnice, i oni koji su bili u podrumima, i oni koji su radili pogotovo u bolnici u uvjetima koje danas teško možemo i zamisliti. Mislim da sve ove vlade nakon rata, posebno moram pohvaliti ovu zadnju vladu gospodina Plenkovića, ne zbog ovih odluka o blagdanima, gdje se pojavljuje novi blagdan, dan sjećanja, sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje, nego zbog toga da se Vukovaru omogući da ti stanovnici, da mladost koja je tamo ostala, da oni koji tamo trebaju doći mogu živjeti, da to ne bude samo mjesto koje ćemo se dolaziti poklanjati žrtvama i na groblje, nego da će to biti mjesto gdje će cvasti i privreda, gdje će cvasti i kultura, gdje će cvasti život na svakom koraku. Osvrnut ćemo se na budućnost nešto kasnije. Ostanimo još u tom vremenu 1991. Evo, čuli smo i od Freda Matića, kaže, njemu je najcrniji dan bio 19. jer su se oni još borili tamo. Vi ste već 17. znali da je gotovo, imali ste sjednicu vlade koju ste spomenuli i tamo ste donijeli neke odluke baš vezano uz to. Mi smo vrlo često razgovarali o tome, ali 17. je bila sjednica zato jer smo imali upite koji su dolazili iz Osijeka, iz Vukovara, o krajnje kritičnom stanju na području Vukovara, o padu Vukovara. To je bilo pitanje da li će i samo kada taj Vukovar pasti, s obzirom na to
da vojno više nije bilo moguće djelovati ni na koji način. O tome je na samoj sjednici vlade izlagao general Tus. Vi ste njega bili pitali, ne želeći staviti 15.000 života na kocku, može li se vojno intervenirati? Da, mi smo de facto tu sjednicu imali u dva dijela. Prvi dio je bio prije podne, drugi dio je bio popodne pred večere, jer je trebalo još dobiti dodatne informacije. General Tus je tada jasno rekao da s obzirom na stanje koje je, da se ne može garantirati prodor jer nema ni dovoljno snaga, ni dovoljno opreme da takav proboj može obaviti. I drugo, ono što je nama preostalo i što je mene posebno zabrinulo i sve moje kolege u vladi, bilo je govora o našim građanima koji su tamo, 15.000 ljudi. Takva je bila procjena od gospodina Marina Vidića Bilog. Marin Vidić Bili je bio na liniji također. Pitali smo šta se može učiniti. On kaže ništa više. Pa onda dobro, onda probaj, pregovaraj. Makar zato nismo imali ovlaštenja sa bilo kime, samo spašavaj ljude da ljudi ne ginu. Teritorij se može vratiti, a ljudski životi se ne mogu vratiti. I to je bila ona debela rana koja je ostala do današnjeg dana. Da li smo mogli učiniti više da poginuli bude manje i da li smo mogli učiniti više da ljudi ne završe u zatvorima. Nitko nije mogao očekivati takav bjesomučan, revanšistički, neljudski otpor tih jedinica vojnika bivše vojske i posebno jedinica srpske paravojnih jedinica koje su se de facto iživljavale nakon pada Vukovara, kako na civilima, posebno na ranjenicima u bolnici i onima koji su imali oznake ili su znali da su bili borci na liniji obrane Vukovara. Rekli ste, to su informacije koje ste dobili 17. i od povjerenika vlade za Vukovar. Kažete, pitate se je li se moglo više. To je to nekakvo pitanje koje svi postavljaju. Je li se moglo više, a nije se namjerno učinilo? Je li država, je li vlada, jeste li vi kao premijer, onda time i predsjednik Tuđman napravili sve što je bilo moguće prije ovog svega što se dogodilo da se Vukovar obrani? Ja mislim da da. Uvijek je pitanje da li se moglo više ili nije moglo više. Mi prije svega, kao znate, nismo imali oružje. Mi smo oružje uzimali od bivše vojske blokadom vojnih objekata, zahvaljujući dijelu generala iz bivše vojske koji su znali raspored kasarni gdje se oružje nalazilo. Mi smo uglavnom našim odlukama napadali i de facto uzimali oružje tamo gdje je oružje bilo da bude što manje žrtava. A s druge strane smo počeli razvijati svoje vlastno oružje. Mi smo već tada počeli razvijati proizvodnju minobacača, imali smo proizvodnju čak i raketa. To je bila jedan razvijena tu u Rade Končaru. Čujte, prvi početci proizvodnje pješadijskog naoružanja bio je takozvani Zagi. To je bila neka poluautomatska puška, poluproizvod, ja bih rekao. Pa je bio Šokac iz Slavonskog Broda, jel? I Đure Đakovića. Bilo je sve ono što smo mi mogli raditi. Mi smo de facto stvarali državu u borbi protiv teškog neprijatelja, a nismo ih stvarali u miru kao što je to, na primjer, bio slučaj sa Slovenijom i nekim drugima. I dobivši upravo te presudne bitke koje je bila u Vukovaru i one koje su bile na južnom bojištu, sačuvan je teritorij homogene hrvatske države, što mislim da je velika vrijednost. A kad me pitate za Tuđmana i za vladu, ja sam 1001 puta preispitivao da li smo mogli učiniti više. Mislim da mi smo učinili maksimalno ono što smo mogli u tim uvjetima. Uvjetima međunarodnog embarga na oružje, gdje nam je pomogla bivša vojska, bivša diplomacija Jugoslavije, koja je čak i u Ujedinjenim narodima tražila da se stavi embargo na uvoz oružja za Jugoslaviju. Vojska je bila naoružana i Srbija je bila naoružana. Hrvatska nije imala oružja. Vi ste napisali i knjigu Vlada demokratskog jedinstva, istina o Vukovaru. Što je onda ta istina? Nije bilo nikakve zavjere, nije Vukovar prepušten u slučaju? Ne, mi smo, evo, ja sam upravo to i taj drugu knjigu pisao zbog te rane na srcu, zbog Vukovara, jel? Ali sam omogućio kontakte i razgovore i sa Marinom Vidićem Bilim, zadnjim zapovjednikom, odnosno povjerenikom, sa Malim Jastrebom, zadnjim zapovjednikom, sa generalom Tusom, koji je bio načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske. Čak sam uspio pomiriti razmimoilaženja koje su vladala između
zapovjednika mladog Jastreba i rezerve koje su bile prema bivšim oficirima, a postali su generali u Hrvatskoj vojsci, da nije bilo nikakve razlike u domoljubu jednih i drugih. Svaki je od njih radio punom parametru, dopuste. I general Tus i general Lakotić i Špegel koji su došli kao generali iz bivše vojske, jedva su bili na visokim funkcijama, ali su imali znanje i domoljubje koji su stavili u funkciju Hrvatske države. Jes, kaže, oni su bili informirani, su i tajne službe radili. Jesu, ali su radili ono dok je on taj posao radio, ali ga je radio u želji da pomogne Hrvatskoj, a ne da joj odmogne. Tipičan primjer te njihove pomoći je znanje u vojnoj organizaciji i znanje gdje i koga kad treba napasti da možemo doći do što više oružja. Pad Varaždinskog korpusa, pamtite to. Pa to je bilo prvo veliko tehnička oprema tenkova i ostalih vozila koja su nam bila potrebna za ratovanje. Ajde da kažemo da je učinjeno sve što se moglo vezano uz dostavu naoružanja kojeg nije bilo ili nemogućnost proboja, ali mladi Jastreb kojeg ste baš spomenuli ovdje meni u dnevniku N1 prošlog tjedna kaže, a i jutros u izjavi novinarima, sve je to u redu, vjerojatno nam se nije moglo više pomoći, ali zbog onoga što se dogodilo poslije, a misli tu na famozni izvještaj tzv. Manolićeve komisije, tražim da se to nakon toliko godina napokon raščisti i utvrdi što je istina tu. Ja mislim da mladi Jastreb je u pravu. On treba to i treba to raščistiti. To je greška prema njemu i prema Marinu Vidiću Bilom. Marin Vidić Bil je završio u srpskom zatvoru, kao što znate, u konclogoru. Nakon što se vratio natrag, njega je također, ja ne znam po kojoj osnovi, bio je pritvoren i imao je također neprilika kao da je neprijatelj, a naprotiv, on je radio sve ono što se moglo učiniti da nam bude bolje. Sve je to kasnije došlo na svoje mjesto, oni su dobili zaslužena priznanja i Jastreb i on, ali Jastreb isto prošao tešku školu. On je nakon toga došao u Zagreb, bio je zatvoren, bio jedno vrijeme u pritvoru, vraćen natrag u jedinicu, dobio odgovarajuća priznanja, ali tko je takve zaključke napravio te komisije i zašto oni nisu opozvani kroz svo ovo vrijeme? Dobro, to nije stvar koju ja mogu komentirati jer u tome nisam sudjelovao ni na koji način. Kao što znate, mi smo završili svoj posao, ja sam ponosan na svoj rad u toj vladi i na tu vladu koju smatram i danas smatram da bi bilo dobro da postoji više suradnje između oporbene i vladajuće koalicije. Ona bi bila sigurno u korist bržeg razvoja i stabilizacije Hrvatske. Tada smo mi to uspjeli, a uspjeli smo samo zato jer smo bili jedinstveni. Da toga nije bilo, vjerojatno ne bi bilo niti načina i kvalitetnog završetka Domovinskog rata, odnosno stvaranja samostalne Hrvatske države. Pitanje je često puta na koji način su radile naše službe koje su izvještavale predsjednika države i odgovarajuće službe koje su bile u funkciji nadzora i kontrole, kako vojske, tako i policije. To nije bilo u mojoj domeni i našoj nadležnosti, tako da taj dio posla treba apsolutno provjeriti, ispitati. Možda je vrijeme da se i o tome pošteno kaže šta je. Ja mislim da smo dužni ispričati se Marinu Vidiću Bilom i da smo dužni ispričati se i mladom Jastrebu. Ja sam to učinio već kod svoju knjigu. Gospodine Gregorić, vratimo se u sadašnjost, pa onda se osvrnimo i na budućnost. Opterećuje ovo sve što se dalje događa u Vukovaru, to pitanje neriješenih ratnih zločina i nestalih. To nikako da dođe na dnevni red onako kako bi ljudi bili zadovoljni da se dogodi. Rade svi po tome nešto, ali očito 28 godina se nije dovoljno učinilo. Nije. Ja moram reći da sam ja kao predsjednik vlade i moj uži kabinet bili također procesuirani kao ratni zločinci, malte ne, zbog prijave koje je učinilo srpsko vodstvo u Hrvatskoj protiv nas, zbog, ne znam ja, jednog kupališta u Sisku i još neki problema koji su bili na ratištu u Sisku. Penava i naši branitelji su u pravu kad traže da se to privede kraju. Pa čak i onda kad nema dovoljno argumentiranih dokaza za svakog ponosob koji je sudjelovao u stvaranju uvjeta da se ratni zločini događaju. Slušam Penavinu izjavu jučer, prekjučer, mislim da je potpuno mjesto, ja isto potpisujem, mislim da je u pravu.
Pravo je. Da, da li, o čemu se tu radi? Je li to nečija namjera da se to ne dogodi ili se nije dovoljno fokus na to stavio? Mi mislim da nemamo dovoljno hrabrosti zakoračiti u eliminaciju pojedinih crnih točaka koje se dešavale pred 20 godina, sada 28, 29 godina. Evo, ja sam tada bio čovjek 50 godina, sad sam, kao što vidite, čovjek od 80 godina, a još uvijek pamtim dobro. I mislim da je, da smo mi tako sporo reagirali u toku rata, nikad rat ne bi dobili. Treba donositi odluke. Prema tome, ako imate elemente da je netko napravio zločin, izvolite ga procesuirati. Pa neka se u procesu dokazivanja vidi da li je ili nije. Ali se ne može čekati tako dugo godina da se ništa ne radi. Da imate vi, na primjer, nerazjašnjene i Škabrnje, nerazjašnjeno mnogo toga u Vukovaru, nemate razjašnjeno, ne znam ja, veliki dio ti zločin koji se odvijeli na Baniji, mi smo tamo samo Hrvate procesuirali, hrvatske branitelje. A mnogih drugih nema. I zato je taj prigovor na mjestu. Uz to sve, vlada svaka pokušava osvrnuti se na Vukovar ne samo na ovaj dan, nego i tijekom cijele godine, pa su se donosili razni zakoni. Sad se najavljuje još jedan, samo se čeka odobrenje Brisela već 3 godine za poboljšanje investicijske klime. Hoće li po vama se ljudi početi doseljavati u Vukovar, vraćati se tamo ili će samo odlaziti kao iz cijele Slavonije pa onda i država? Ja obilazim svake godine također Vukovar, ne na dan sjećanja, meni je to prenaporno, ali idem po ljetu, obiđem o svom trošku, o svom, na svoje zadovoljstvo. Zadnjih par godina smo to radili, ja sam skupio čitavu vladu bivšu, pa ko je htio, išli smo autobusom, ne u organizaciji države, niti organizaciji braniteljskih usluga, nego u svoje vlastite organizacije. Vidi se te promjene, promjene su definitivno vidljive, bar na onom prvom pogledu, zgrade su uređene, dotjerano, vidi se infrastruktura radi. Jasno da treba osiguravati i radna mjesta i razvijati gospodarstvo. Danas ujutro je bila jedna radio emisija posvećena tome. Dopala mi se da se tamo bilo dosta dobrih, kvalitetnih prijedloga. Iznenadila me, ja mislim, gospođa koja vodi gospodarstvo u gradu sa pametnim komentarima i prijedlozima. Život će se vraćati onda kad čovjek ima radno mjesto gdje može pristojno živjeti, ima stan, da može osnovati obitelj i bit će sretan i zadovoljan. Ako toga nema, neće biti. Zbog toga ta bitka koja je da se Vukovar to omogući, apsolutno su u pravu Vukovarci ga to traže. Po meni, ja mislim da će i hrvatska vlast, ne čekajući isključivo odobrenje Brisla, Brisel može dati odobrenje u slučaju da daje novac za taj dio posla. Ako ne, mi moramo se pobrinuti da to bude možda brže i kvalitetnije. Mi smo svojevremeno pozivali dio privrednika, gospodarstvenika koji, na primjer, ima i ime, ugled i dobre programe da se dio tih proizvodnji sele u Vukovar. Vukovar pa i u druga mjesta, u Gospić, na primjer, pa malo u Sisak koji je polumrtav grad. Nažalost, nema dovoljno tih inicijativa iz tog sektora. A mislim da bi malo više hrabrosti u vladi bilo dobro kad se radi o razvoju gospodarstva, da se brže prihvaćaju inicijative koje dolaze sa strane, a vezane su na korištenje, kako bi rekao Stipe Meć, naših vlastitih resursa, između ostalog mislim na kadrove i na projekte koji su u pripremi koji bi se mogli realizirati. A što je s tim famoznim suživotom? Njega opterećuje ovo pitanje ratnih zločina prije svega. A kažu i mnogi kako je sve to počelo sa onim općim oprostom u kojima su mnogi se, da tako kažu, provukli, a onda s druge strane s idejom uopće koju su prihvatili i jedni i drugi, odnosno i s jedne i s druge strane tih odvojenih škola, odvojenih vrtića. Ja polazim od toga, znate, da je u svakoj sredini, ako se bilježi rast zapošljavanja, rast standarda, rast društvenog proizvoda, onda sve te tenzije, nerazumijevanja i međusobne netrpeljivosti se tope i padaju u vodu jer imaju ono od čega mogu kvalitetno živjeti i ne gledaju previše u to šta ima susjed ili nema, već gradi svoj život na tom zajedničkom radu, zajedničkom stvaranju. I mislim da bez toga nema napretka. Sada je toga, da toga ima. Toga, nažalost, će biti tako dugo dok nećemo biti u stanju osigurati brži gospodarski razvoj. Sve se temelji na tome. Vi morate dati čovjeku kvalitetno radno mjesto,
sigurnost da će on to raditi 12 mjeseci, a ne primjerno, nego onda i dugo i duže vrijeme, da može zasnovati obitelj, da može osigurati stan, i onda će to biti sigurno moguće. Ja se nadam da će tome, da to vrijeme dolazi. Dopalo mi se neki dan kad je predsjednik odgovarao, ja mislim da je to bilo na RTL-u direktno, kad je bilo govora o korištenju europskih fondova. Točno, mi smo sada u prvi mandat u tome i puno muka je bilo. Dolazi nova omotnica, novi 7 godina. To su ogromne mogućnosti koje se stvaraju za pokretanje ne samo infrastrukturnih objekata, nego gospodarskih proizvodnih objekata gdje će ljudi moći raditi, pa vratiti se dio onog koji je otišao van. Ja sam zagovornik, na primjer, početka razvoja ponovno autoindustrije. I ona šire povezuje čitav niz djelatnosti koje omogućavaju život. Onda je bio strah od jednog od naših ministara, da, ali mi nemamo radne snage za to. Kako nemamo? Imate metalce Đuro Đakovića. Kad to krenete, vratit ćemo se dio ljudi koji radi u Njemačkoj u autoindustriji. Vrlo rado. Jer znate, domovina je rana na srcu svakog iseljenika. Ili ga se bavite. On bi rado se vratio doma da ima uvjete da može živjeti tako kao što živi tamo. Kad ste već spomenuli uvjete za život u Hrvatskoj, evo na kraju ovog razgovora jedno čisto političko pitanje, a vezano i uz ono što ste govorili o vladi nacionalnog jedinstva, da ne biste uspjeli da niste bili svi zajedno tko koji. Velike su podjele u hrvatskom društvu. Mislim tu prije svega na ovu varijantu lijevo i desno. Je li bi to u nekoj perspektivi spasilo ili pomoglo što ta neka famozna velika koalicija o kojoj se s vremena na vrijeme priča, pa da onda bi se mogle neke stvari lakše riješiti koje opterećuju? Dopustite mi samo dvije rečenice. Ta velika koalicija je napravljena iz nemoći, iz straha da nećemo moći obraniti se od velikosrpske agresije. I tad su svi bili zajedno, sve parlamentarne stranke formirale su tu vladu u želju da se to napravi. Već onda, kada je bitka dobivena, kada je dobila međunarodno priznanje, kad smo primili Ujedinjene narode u ljetu, već je onda počelo to razmimoilaženje i osipanje pojedinih ministara iz te vlade, a nakon izbora kad je HDZ dobio apsolutnu većinu, onda više ta vlada nije trebala. Međutim, danas ja mislim da govoriti o velikoj koaliciji ne treba, ali o koaliciji da. Ja sam zagovornik koalicije, ali na programu, na 3-4 programa, ta koalicija između sadašnje aktualne vlade i vlasti i ne znam, najjače oporbene stranke SDP-a bi trebala se temeljiti na programima ne znam ja, obnove gospodarstva, na socijalnim programima, na programima zaštite zdravstva i tako dalje. Ostalo neka bude otvoreno. Ako toga napravite sporazum, vi kad pogledate sporazum naših 7 stranaka koje su tada bile i ti 9 programa, mi smo tih 9-5 izvršili i to svega u godinu dana. Znači, naoružali se, stvorili vojsku, dobili međunarodno priznanje i čitav niz drugih stvari, organizirali drzo da funkcionira. Mi smo sve to morali naprijed u godinu dana, uzeti carine pod svoju, osigurati granice, preuzeti robne zalige, osigurati smještaj i prehranu 720.000 ljudi, što naši iz prognanika, što ovih koji su došli iz Bosne i Hercegovine. Tako da, mislim da zato ima smisla. Ja sam uvjeren da će to jednog dana biti. Bez obzira što misle ekstremisti s jedne ili s druge strane. Gospodine Gavrović, hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu.